Kako je propala donacija od čak 20 milijuna kuna kojim se trebalo rekonstruirati odjel za hematoonkologiju u dječjoj bolnici u Klaićevoj? Kada će najbolesni mali pacijenti, ali njihovi roditelji i medicinsko osoblje koje se nadljudskim naporima brine o njima, dobiti dostojne uvjete liječenja? Projektna dokumentacija je završena, građevinska dozvola dobivena, a rekonstrukcija koja je u ovoj godini trebala biti završena najvjerojatnije neće ni početi. Tko je zakazao u tom lancu? Hoće li netko preuzeti odgovornost za izgubljenih 20 milijuna kuna? I postoje li neki drugi izvori iz kojih će se financirati odjel? Razgovaram s mojim gostima, gospođom Ljiljanom Vuletić, predsjednicom udruge Ljubav na djelu, i doktorom Stjepanom Višnjićem, pomoćnikom sanacijskog upravitelja dječje bolnice u Klaićevoj. Dobro večer i vama želim, poštovani gledatelji. Dobro večer. Dobro večer. Evo, odmah na samom početku, vjerujem ono što zanima javnost, pogotovo roditelje. Kako se moglo dogoditi da, eto, da ste izgubili novac koji ste donacijom dobili od PBZ-a? Klinika za dječje bolesti Zagreb, odnosno Klaićeva, je zapravo u priču ušla službeno kao partner prije godinu i tri mjeseca, kad je u vašoj emisiji, koji je bio domaćin vaš kolega Zuber, gostovao ministar, i na stolu je bila problem rješavanja onkoloških bolesnika u Hrvatskoj, pa među njima i Klaićeva, koja je bila centralna dječja bolnica. Udruge roditelja su bile vrlo aktivne, promicale taj projekt i one su zapravo počele pregovore sa Prirodnom bankom Zagreb da bi se uredio naš onkološki odjel. Mi smo reagirali promptno u trenutku kad smo iz ministarstva dobili pismo namjere da se ide u rekonstrukciju. Morate znati da je to nešto što je samo po sebi vrlo kompleksno. Ja bih samo prekinula, nije li trebala možda inicijativa ići od strane bolnice? To je sad pitanje, s obzirom da se radi o velikim novcima, s obzirom da bolnica nije bila inicijalno uključena u cijelu priču. Morate znati da je Klaićeva u to vrijeme prolazila kroz transformaciju. Mi smo bili dio kliničkog bolničkog centra Sestre Milosrdnice, pa onda ponovo uočena naša važnost kao nacionalne dječje bolnice. Prošli smo proces onog pravnog izdvajanja i ponovo formiranja entiteta. I u cijeloj toj priči, naravno, u cijeloj toj administraciji izgubio se novac. Ne, ne bi to tako rekao. Prvo bi, znači, da bi imali objektivnu sliku, morate znači što je napravljeno, jel? Znači, s naše strane su odrađene četiri vrlo važne stepenice da bi se dobila opća dokumentacija. Vi kad se odlučite ići rekonstruirati jedan tako zahtjevni dio kao što je onkološki odjel i intenzivna njega, što je uz kirurške sale najteži dio projektantski, morate definirati kroz struku ono što je potrebno napraviti. Drugi dio priče u svemu tome je što morate osigurati sredstva. Znate, 1.200.000 kuna koliko košta projektiranje, izvođenje, je nešto što smo trebali prvo naći u svom budžetu i dobiti dozvolu od našeg sanacijskog upravitelja. Dobro, ali koliko sam shvatila, inicijative nije počela od vas, nego zapravo inicijativa uopće inicijalno za donacijom, krenula, za rekonstrukcijom odjela krenula zapravo od udruge, što se meni čini nekako da je to kod okrenuta pila naopako, možda trebalo krenuti od vas, ali dobro. Dobro, gospođo Vuletić, kako se vi osjećate kao roditelj, i ne samo vi, nego roditelji, dakle sve djece koje se liječe na tom odjelu, i kada ste saznali da je PBZ odustao od donacije, dakle da se izgubilo tih 20 milijuna kuna? Pa ne mogu sad konkretno reći da sam ja tad bila razočarana. Mislim da smo mi cijelo vrijeme bili u nekakvom razočaranju što je taj odjel već 20 godina tako kako je. I zato je postala ta inicijativa strane roditelja da se to nešto napravi. Evo, mogu reći da je uz nas bila i profesorica Stepan, naša onkologica, koja je bila uz nas od početka. Ne mogu reći da je to samo inicijativno od roditelja, koja je isto dala zeleno svjetlo da joj je teško i da stvarno liječnici tamo daju sve od sebe, ali njihove ruke su zavezane, nemaju oni novac. Ko je po vama odgovoran? Odgovoran za cijelu situaciju? Pa mislim da je od početka, kako vi kažete, možda išlo naopako, a mislim da je kriva politika. Zašto? Zato jer smo mi krenuli preko sustava... Čija politika? Sad ću vam reći, evo, samo dozvolite. Znači, kada smo mi krenuli s tim odjelom, tada je bila politika HDZ-a. Ljudi su bili ravnatelji
totalno drugačiji nego koji su sada. Mi smo dobili donaciju... Oprosti, ja vas prekidam, samo da kažem našim gledateljima, evo to je jučer snimljeno u Klaićevoj, u Klaićevoj bolnici, to su evo najsvježije sada slike. Evo, izvolite, nastavite. Evo, znači, mislim da bi, ja vjerujem da bi to sad već bilo gotovo, da nismo bili na onom prijelaznom razdoblju reizbora. Tada u Sestri Milosrdnice je bio ravnatelj profesor Rotin i tada je to sve krenulo nekako jako glatko. Dobili smo donaciju, to je trebalo se riješiti, krenuli smo s punom parom. Odjednom promijenila se vlast, ministar više nije bio koji je bio, došao je novi ministar Ostojić, on je imao master planove, što je u redu. Znači, politika, svaka politika ima neke svoje master planove i on je rekao, halo, stop, ja imam prvo druge stvari riješiti, tek sam došao, moram se upoznati sa situacijom. Nama je bilo hitno, mi smo imali donaciju koju smo trebali riješiti u godini dana. Ta donacija je bila od kada? Dogovorena 2011. godine. Jeste li tada imali projekt? Niste imali projekt? Niste imali ništa, ili tako? Ne, ali i to je važno za reći. Znači, ovako, gledajte, da bi išlo jednu tako ozbiljnu investiciju koju bolnicu košta i zahtijeva određene i ulaganja i napore, vi trebate imati jasno definirane gabarite projekta. Jedan dio je ono što mi sad pričamo i cijelo vrijeme se provlači kroz medije, osigurana donacija. Međutim, ono što mi, inače, kao Klaićeva radimo, kad smo mi taj koji nosi projekt, onda to radimo na jednom višem nivou i puno ozbiljnije. Znači, mi sa svim našim donatorima... Ovo se činilo da je to neozbiljni projekt. Ne, nama se samo činilo to da ne postoji nikakav formalni dokument koji tu donaciju... Jel postoje formalni dokument ili nije? Mogu samo reći. Znači, sve što smo radili isključivo na osnovu onih dokumenata koji su bili prezentirani. A koji su dokumenti bili prezentirani? Dobili smo od našeg ministarstva da se u taj projekt ide i da smo naša dužnost da osiguramo projektnu dokumentaciju. Mi smo u roku od godinu dana napravili sve. Od projektiranja, građevinske dozvole i svih elaborata. Znate, to je nešto što se računa kao vrlo kratki rok i u zemljama koje su doing business 1 do 10. Singapur, Ženeva i tako dalje. Vi da realizirate, ne znam, zatvorenu lođu u Zagrebu vam treba 2,5 godine. Prema tome što se nas tiče, mi smo naš dio odradili u ekspresnom roku, imali smo podršku svih institucija. Ja moram reći potpuno drugi dojam i grad Zagreb koji znam, imali ste nekih problema koji su bili objektivni problemi? Pa čak i ne. Kad pogledate, kad se ozbiljno krenulo u cijelu priču, mi sve je napravljeno u ekstremno brzom vremenu. I projektiranje na arhitektonskom fakultetu, i gradski ured za građenje koji izdao građevinsku dozvolu, i gradski ured za zaštitu spomenika, se gradi u centru grada, u zaštićenoj zgradi. Prema tome, svi subjekti koji su bili uključeni su bili maksimalno kooperativni. Naše je bilo da pripremimo dokumentaciju i stavimo investitoru da raspiše natječaj. I mi smo naše apsolutno napravili u najkraćem mogućem roku. E sad, mi možemo razgovarati gdje i kako je zapelo. I isto tako, ja ne bih uopće emisiju vodio u ovom toku ko je kriv. Ja ne mislim da je Privredna banka Zagreb, koja je vrlo ozbiljni i relevantan sugovornik, prekrižila cijelu priču do kraja. Možda nismo ušli u njihov budžet za 2014. Ali to ne znači da oni neće biti uključeni u našim daljim tokovima. Dobro, to mislim, to ćemo vidjeti. Kada ste vi dobili, kada ste vi dobili od PBZ-a, kada ste zapravo pitali na upit, kada su vam rekli da više nemaju novaca? Pa gledajte ovako, znači... Kada se dobila građevinska dozvola? 2012. je bio odobren projekt koji je tada bio moguć izvediv. Kažem, tada master planom, političkom voljom drugih, taj projekt nije mogao biti izveden zbog, evo, ja neću sad tvrditi zbog čega jer nisam stručnjak, ali taj projekt master planom ministar nije odobrio. On je rekao mora ići onkologija u Klaićevoj, što se ja isto odobravam i slažem u redu. On je stručnjak, on zna zbog čega je treba ići onkologija u Klaićevoj, ali to je bilo jako komplicirano izvesti. Kako je rekao doktor, to je stvarno trajalo godinu dana jer to je stara zgrada, centar grada, dobivanje svih suglasnosti, to je stvarno teško izvedivo. Sve vrijeme smo mi bili u kontaktu s Privrednom bankom, oni su govorili da bi mi trebali, kad sad se mijenja cijeli projekt u priči, moramo doći sa građevnom dozvolom. Znači, bez građevne dozvoli oni nisu neće dalje uopće ne razgovarati. Što je isto u redu, ja potpuno se s njima slažem, tako bi ja napravila. Građevna dozvola je dobivena kad je dobivala, znači 11. mjesec 2013. Mi smo predali građevnu dozvolu sa nadom da ćemo mi sad krenuti, da smo mi konačno taj teret skinuli s vrata, tada je
ovoga, dobili smo pismo od njih da je sredstva su preusmjerena zbog nekih drugih. Ja sam evo isto tako samo ovoga poslala upite na PBZ pa bi možda dio evo i pročitala što su odgovorili meni, pretpostavljam da su to odgovorili i vama. Ja ću to pročitati. Evo ovom prigodom još jedanput naglašavamo da su banka i PBZ Card zaista imali dobru želju i namjeru pomoći, ali nažalost nije se tada započelo s realizacijom navedenog projekta kako je bilo predviđeno i nama prezentirano, te smo stoga odlučili podržati druge projekte s obzirom na sve veće potrebe i zahtjeve zajednice za donacijama, što je zavidljivo iz toga da oni pretpostavljam više ne namjeravaju, barem što se tiče tog odjela ga financirati. Kada ste, jeste li vi isto dobili taj mail, jeste se vi razgovarali onda sa upravom PBZ-a? Ja, sad isto tako da onda. Znači u trenutku kad je preko udruge Ljubavno djelo stigao odbijenica od PBZ-a, da u ovom trenutku su sredstva alocirana na drugu stranu. Mi smo napravili analizu kako riješiti problem do kraja i otprilike bile su dvije mogućnosti. Jedno je da se realizira parcijalno kroz djelomične donacije, što je bilo naravno vrlo teško u ovoj situaciji kad svi privredni subjekti teško ili loše posluju, i drugo, ne bi se riješila cijela priča. I onda smo se obratili našem ministarstvu da to riješimo kao kroz sustav. I tu mogu reći isto tako, da i ministar osobno i sve druga relevantna ministarstva pokazali se više nego kooperativni. U ovom trenutku čini mi se da postoji vrlo realna mogućnost da se taj projekt u cijelosti financira kroz strukturne fondove Europske unije. A jel znate li kako se dolazi do strukturnih fondova Europske unije? Mora postojati natječaj, je li tako? Da. A to možemo. Nije to da sad mi želimo sad rekonstrukciju nekog odjela pa će sad Europska unija nama dati novce. Mislim, mora postojati natječaj, znači mora postojati neka potreba njihova, jel, za takvim jednim projektom da bi vi mogli dobiti novac, ne? Točno. Da. I to tome točno tako i postoji. Znači, u ovom trenutku za proračunsko razdoblje 2007-2013 postoji cijela linija koja se zove razvoj istraživačke i znanstvene infrastrukture. Gdje bi se možda mi mogli uklopiti onda? Budući da mi jesmo znanstvena institucija, da provodimo klinička istraživanja i da po svim parametrima ulazimo u elemente poziva natječaja, mi smo vrlo prihvatljivi prijavitelj projekta. Naši partneri u razmatranju i analizi toga su vrlo ozbiljne konzultantske kuće od Ernst & Young pa nadalje. Ja mislim da bi sve roditelje, evo bolje djece, zanimalo ono što kaže i pomoćnik, odnosno ministar, u ovom slučaju to je bio pomoćnik, odnosno zamjenik ministra dr. Cesarek, kao i dr. Varga, predsjednik ravnatelja Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Pa čujemo njihovu izjavu, to je bilo u subotu u emisiji Normalan život, pa ćemo dalje nastaviti razgovor. U tijeku je izrada master plana bolnica. Uh-huh. Tek iza toga ćemo onda moći reći kako ćemo dalje se postaviti kad je u pitanju i financiranje pojedinih bolnica, odnosno financiranje čak evo, i ovog odjela koji je, ovo je prekrasno danas sad u ovom trenutku rečeno. Ministarstvo zdravlja je i do sada, evo prošle godine je Ministarstvo zdravlja izdvojilo na primjer za krovište 1,1 milijun kuna, pa isto tako za opremu, pa tako je 3,4 milijuna kuna je prošle godine. Dakle, nije istina da se nije ulagalo. Svake godine Ministarstvo zdravlja ulaže u opremanje bolnica, pa tako i u kliniku za dječje bolesti. Nakon što dobijemo master plan, nakon što krenete u planiranje dalje, onda ćemo moći reći kako ćemo ovo učiniti. Danas postoji dva izvora financiranja. Prvi osnov su investicijska tekuća, investicijska sredstva Ministarstva zdravlja, koji se koristi, kako je već spomenuto, a drugo je sami prihodi same bolnice koje dobiva kroz plaćanje usluga koje plaća Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje. Kroz nove modele financiranja vjerujemo da će i sam prihod same bolnice kao bolnica koja je stvarno naljudska i ona svaki pedalj svog prostora iskoristi maksimalno za neposrednu zdravstvenu skrb, takve bolnice u budućem razdoblju će imati bolju valorizaciju svoga svakodnevnog rada.
Evo, čuli smo što su rekli dr. Cesarek i dr. Varga. Pa evo, ja bih se samo nastavila pitanjem ovo što je rekao dr. Varga, da ovise naravno bit će novi model i način financiranja. Da li vi znate kako će to biti način, novi način model, odnosno financiranja, i da li ćete možda tu moći naći nekakav novac, evo, otprilike za te odjele, za neke druge stvari koje vam trebaju, ne? Jer zapravo limitirani ste, limit vam je, koliko vam je limit mjesečni? Koliko dobivate? Oko 10 milijuna kuna. Da, i od toga vam odlazi koliko na plaće i koliko vam ostaje onda za neke materijalne troške? Kod nas relativno malo, 60% na plaće, 30% materijalni troške i poslujemo relativno dobro. Mislite li da bi ovo što je predložio dr. Varga bilo izvedivo? Gledajte, to je sad stvar projekcija budućih limita i ozbiljnih kalkulacija. Ja mislim da iz ovog tekućeg naših priljeva vrlo teško ovako veliku investiciju. Zato, ali kažem vam, sustav nisu samo tekuća sredstva. Sustav su i različite drugi rezerve, različiti drugi izvori financiranja. Ali ono što je bitno, što je sustav prepoznao, da je to jedan od prioriteta hrvatskog zdravstva i mi tu imamo apsolutnu podršku. Ja mislim da će to biti vrlo uspješno i kvalitetno riješeno. Pa nije 30 godina prepoznao. A to je sad pitanje. Pitanje je šta su bili prioriteti i kako se što razvijalo. Ali sada, kad je problem jasno artikuliran, kad su naznačene sve prednosti koje se ostvaruju s ovim projektom, apsolutno, ja mislim, i sustav, i kolege, znači struka i udruge roditelja stoje iza toga, tako da u sinergiji svih to će biti riješeno. Pitanje je samo brže ili kasnije, ali to vam vjerujem da će biti rješeno. Što vi mislite, gospođo Vuletić? A evo, ja bih htjela se nadovezati isto i u humanitarnim akcijama. Mi smo imali jučer sastanak svih udruga. Da. Nas ima 14 udruga roditelja djece oboljelih od malignih bolesti u cijeloj Hrvatskoj. Mi želimo sada da se zakon o humanitarnim akcijama što prije oformi, da se u njemu, kako da kažem, jasno definira tko može organizirati humanitarnu akciju, na koji način i koji su to uvjeti. Dešavalo se do sada da su ljudi išli stihijski humanitarne akcije i taj novac je nakon toga postao neupotrebljen. Pa da svaki taj novac do sada od humanitarnih akcija se isto skupi za tu jadnu djecu onkologije Klaićeva, mi bi do sad već mogli to izgraditi, ne bi čekali ni master planove, ni strukturne fondove. Vezano za to bi samo htjela isto konkretno reći da smo jučer imali taj sastanak vezano i za smještaj, koji je veliki izgleda problem. Jer, dobro, smještaj nije problem, to već znamo, to da ima dovoljno stanova, da ima stanova, ima Caritasa, to ima. Ja sam htjela još malo do kraja emisije možda da pojasnimo našim gledateljima kako bi taj novi prostor trebao izgledati, da li će se broj kreveta povećati i kako će biti ti uvjeti, ukratko. Da. Prvo, projekt je u svom volumenu značajno veći, znači skoro duplo veći po kvadraturi. Po broju kreveta on je malo veći, to je 21 bolnički krevet za djecu oboljelu od malignih bolesti, što se naravno i to u onom najvišem rangu smještaja, jednokrevetne i dvokrevetne sobe, što znači da je to kao polivalentni prostor, se može rastegnuti i na veći broj bolničkih postelja. Treće, ono što je vrlo važno, praktično svaka ta soba ima apartmanski smještaj, što znači apsolutno kompletnu infrastrukturu i omogućuje ono što je vrlo važno, gdje su isto tako udruge roditelja bile izuzetno angažirane, smještaj roditelja uz dijete. A uz taj dio, čisto onaj koji se tiče ovog nekakvog smještajnog kapaciteta, on u onom svom medicinskom, funkcionalnom dijelu je apsolutno usklađen sa svim najnovim standardima. To će biti na mjestu, sada je taj prostor koji je apsolutno neadekvatan. To će biti cijeli gornji kat. A što je sada na tom katu? Na tom katu su drugi pedijatrijski odjeli. A gdje ćete njih izmjestiti? Napravljena rekonstrukcija. Dva kata se kompletno rekonstruiraju. I to je isto definirala struka. Odjeli koji su manje iskorišteni se smanjuju, odjeli koji su imaju veće opterećenje dobivaju povećanje kapaciteta, ali i ovi koji se smanjuju, ovi kojima se povećava kapacitet, se diže standardi, to značajno. Znači, ako je sadašnji, ne znam, 3 ili 3,5, 4 zvjezdice, ići će sve na 5 zvjezdica. Gospođo Vuletić, kako ćete konkretno sad u ovoj priči vezano za ovaj odjel? Evo, vidjeli smo da možda postoji šansa da se sad možda tu uključi i Ministarstvo zdravlja i neki europski fond
i, ne znam, i bolnica i tako. Hoćete li ponovno dalje insistirati na i tražiti novac za taj odjel ili ćete odustati i vjerovati zapravo zdravstvenoj administraciji? Pa evo sad prvo ćemo vjerovati gospodinu Vargi koji je rekao za mjesec dana da će master planom utvrditi na koji način i kako će financirati odjel onkologije. Znači sada svi kao jako puno očekujemo tog master plana. Da, evo čekam, ali znate što imam osjećaj? Da mi samo letimo ko loptice iz jednog master plana u drugi. Znači prvo smo bili u master planu. Ovo je iz jedne reforme u drugu. Pazite, prvo master plan je bio jedan. Prošla vladavina koja je bila, sad je master plan drugi, pa master plan privredne banke, pa stalno neki master planovi i ja, evo, ja se nadam da će ovaj put uspjeti neki master plan da smo mi unutra. Evo, i za kraj, doktore Višnjić, što bi poručili roditeljima? Ključna zapravo poanta cijele ove naše diskusije, treba se svesti na jedno. Ovo sve o čemu razgovaramo je zapravo dizanje kvalitete smještaja. Međutim, naši roditelji moraju znati isto kao javnost i djeca da u svakom trenutku ono što je suštinsko i zbog čeg dolaze u bolnicu uvijek bilo 5 zvjezdica. Znači njega, liječenje, dijagnostika i rezultati. Kada odjel? Ja se nadam u... Evo. Početak radova u recimo sljedećih 12 mjeseci, završetak po projekcijama arhitektonskog fakulteta između 14 i 18 mjeseci. Hvala vam lijepo, držat ćemo vas za riječ i napravit ćemo ponovno jednu govornicu ili neku drugu emisiju pa ćemo progovoriti o tome. Hvala vam lijepo, hvala vam poštovani gledatelji i gledate govornicu i sutra.